I evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Nakon razmjerno lošeg otvaranja tjedna, vjerojatno ponovno radi trgovinskog zaoštravanja između SAD-a i Kine, utorak je kripto tržištu donio rast. Bitcoinu blagi, no neki su top 100 altovi skočili i po dvoznamenkastim postotnim stopama. Stigao je i 6. mjesec, a analitičari su podijeljeni oko predviđanja izvedbe vodećeg kripta u zadnjem mjesecu drugog kvartala, a mi danas između ostaloga donosimo. Odlična izvedba i rekordi Bitcoina u 5. mjesecu, što kripto čeka s dolaskom ljeta. Dugoročni izgledi ostaju sjajni. Sljedeće 2 godine će zauvijek promijeniti digitalnu imovinu, poručuje suosnivač Omni Networka Austin King. Institucionalna i korporativna potražnja za Bitcoinom ne posustaje. Ipak, Metini dioničari velikom većinom odbili inkorporiranje BTC-a u riznicu kompanije. Signalizirali najmanja količina etera na burzama u 7 godina, skori snažni cjenovni rast vodećeg alta. Ostanite s nama u dnevnom pregledu, samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. Bitcoin je tako 6. mjesec započeo krećući se u cjenovnom rasponu ispod 104K pa do $106.500, koliko je bio današnji maksimum, a u trenu snimanja videa BTC plovi oko 105K. Investitori su oprezni i nesigurni u pogledu smjera u kojem će se tržište kretati. Naime, s jedne strane, vodeći je kripto usprkos trgovinskim napetostima pokazao fundamentalnu snagu i otpornost i završio prošli mjesec s 11% plusa i cijenom od oko $105.700, što je rekordno zatvaranje mjesečne svijeće izraženo u američkoj valuti. No, s druge strane, zamah je počeo jenjavati i javlja se zabrinutost da bi u kratkom roku moglo doći do ponovnog testiranja nižih razina podrške. Sukladno tome, ulagači smanjuju razinu izloženosti viđenu u svibnju, a iz analitičke platforme CryptoQuant upozoravaju na signale da su hodleri počeli smanjivati rizik. Konkretno, signali uključuju odljev stablecoina s Binance-a koji je dosegao razine od $1 milijardu krajem prošlog mjeseca, a što obično znači smanjenje apetita za kupnjom digitalne imovine. Potom je tu pad interesa dugoročnih vlasnika Bitcoina i kontrastni obrasci akumulacije među različitim skupinama BTC voleta. Također, lipanj bi se mogao pokazati izazovnim i na temelju povijesnih obrazaca, jer je, što se izvedbe tiče, u prosjeku drugi najlošiji za BTC nakon 9. mjeseca, što sasvim sigurno dobrim dijelom proizlazi iz smanjenog obujma trgovanja i likvidnosti usred ljetne letargije, godišnjih odmora i samim time niže aktivnosti na tržištu. Analitičari stoga očekuju da bi Bitcoin mjesec mogao provesti u bočnom kretanju u rasponu između $100 i $110.000, a kao ključne potencijalne katalizatore volatilnosti vide prije svega makroekonomske čimbenike, pri čemu će tim makronarativom dominirati carinske napetosti. Iako je 8.7. ključni datum kada ističe 90-dnevni moratorij SAD-a na carine ostatku globusa, a do kada Washington inzistira imati sklopljene dogovore ako trgovinski partneri ne žele uvođenje nameta, hirovitost Bijele kuće ili njezinog ključnog stanara gotovo je pa garancija da ni 6. mjesec neće biti miran. A što se pak makropodataka iz SAD-a ovaj tjedan tiče, trebalo bi biti relativno mirno. U fokusu će biti podaci o američkom tržištu rada koji bi, ako se pokažu slabijim no što se očekuje, mogli značiti dodatan pritisak na federalne rezerve u pogledu smanjenja kamatnih stopa. Kako sada stvari stoje, rezanje neće biti barem do 9. mjeseca. No dugoročni izgledi za kripto ostaju sjajni. Ili kako je to nakon Bitcoin konferencije u Las Vegasu odlično sažeo Austin King, suosnivač Omni Networka, sljedeće 2 godine će zauvijek promijeniti svijet kriptovaluta. Dolazi regulatorna jasnoća, institucije ulaze u kriptoprostor, adopcija i rast će se znatno ubrzati. Digitalne valute više ne žive u vlastitom balonu i vidimo da najveće svjetske financijske institucije prihvaćaju prednosti kriptotehnologija. To stvara daleko najveće prilike koje sam vidio u tom prostoru u svojih 8 godina. A ako ste danas tu, onda čestitam, još je rano.
99% svjetske populacije tek se mora uključiti, jer globalni financijski sustav ponovno se stvara pred našim očima, kaže između ostaloga King. A u sponzorskom dijelu podsjećamo vas na BTC Bull token, meme na temu Bitcoina koji se još uvijek nalazi u fazi pretprodaje i do sada je prikupio više od 6,7 milijuna dolara. Ovo naravno nije financijski savjet niti nagovor na kupnju. Kripto je visoko rizičan, a pogotovo meme tokeni. Pa zašto je BTC Bull instantno osvojio investitore? Zato što je jedan od prvih meme projekata koji vlasnicima svojeg tokena usto nudi i izravan način zarađivanja stvarnih bitcoina. A Bitcoin žele svi. Naime, svaki puta kada BTC dosegne novu prekretnicu u cijeni, projekt će distribuirati Bitcoin airdropove vlasnicima BTC Bull tokena. I to na cijenama od 150 i 200 tisuća dolara. Na razinama od 125, 175 i 225 tisuća planirano je pak spaljivanje BTC Bull tokena, a na cijeni od 250 tisuća dolara slijedi airdrop tokena projekta. Stoga ulagači u presale mogu imati koristi na dva načina. Mogu zaraditi Bitcoin kroz airdropove kako njegova cijena raste, a također mogu imati koristi od sve manje ponude BTC Bull tokena zbog njegovog spaljivanja i smanjivanja gornje granice od 21 milijardu komada. Ne treba zaboraviti ni da rani kupci BTC Bull tokena također mogu zaraditi pasivan prihod putem stejkanja, a prinosi trenutno iznose više od 60%. A s obzirom da je BTC Bull temeljen na Ethereumu, postavlja se pitanje kako točno kupci u pretprodaji mogu dobiti svoje Bitcoin nagrade s obzirom na zasebne blockchainove. Tu u igru ulazi partnerstvo s Best Walletom, novčanikom koji se sve više širi tržištem i koji nudi kompletnu uslugu kripto upravljanja na jednoj, svojoj platformi. Korisnici Best Walleta ne moraju kreirati zasebne račune, upravljati Bitcoin adresama ili raditi s prenosnim tokenima kako bi dobili svoje BTC nagrade od BTC Bull tokena. Nagrade dolaze direktno u Best Wallet. Naravno, treba istaknuti da možete koristiti i alternativne novčanike. Ako BTC Bull tokene želite dodati u svoj portfelj, koristite siguran link koji je u opisu ovog videa, a transakciju možete izvršiti putem Ethera, BNB-a, USDT-a ili USDC-a. A Bitcoin je u trenu snimanja ovog videa u minusu otprilike 6% u odnosu na svoj sadašnji all-time high, nadomak 112.000 dolara, što je doista za kripto sasvim zanemarivo. Sva ta buka oko makroekonomije i geopolitike je upravo samo to. Jednostavno buka, jer bull market je i dalje tu. Dapače, prema svemu sudeći, trebao bi biti pred ulaskom u završnu, potencijalno eksplozivnu fazu. Prije, tijekom ili nakon dugog toplog ljeta, zapravo sasvim svejedno. I unatoč povijesnim obrascima koji sugeriraju slabost ovaj mjesec, pa i tijekom cijelog perioda ljeta, ne može se ne primijetiti kontinuirani institucionalni interes. Strategy je tako i ovaj tjedan objavio da je dodao novu količinu BTC-a u svoj portfelj. Ovaj puta doduše iznenađujuće nisku za tog najvećeg korporativnog vlasnika vodeće kriptovalute. Svega 705 komada za 75 milijuna dolara. Sada Strategy ukupno drži 580.955 BTC-ova, što predstavlja gotovo 3% svih do danas izrudarenih Bitcoina. A osim prinosima od BTC-a, kompanija je značajno profitirala i od rasta svoje dionice. Ona je primjerice u posljednja 3 mjeseca ostvarila rast od 44%, dok je Bitcoin rastao 22%. Prinosima najbliža dionica jest ona Tesla s plusom od 18% tijekom tog razdoblja. A od početka akumulacije BTC-a prije 5 godina, dionica Strategy je, upravo zahvaljujući tom ulaganju, skočila za nevjerojatnih gotovo 3000%. Kupovao je i Metaplanet, i to novih 1088 komada, čime je ukupna količina njegovih udjela porasla na 8888 BTC-ova i Metaplanetu osigurala mjesto među 10 najvećih korporativnih vlasnika Bitcoina.
Prinos od BTC-a od početka godine do danas iznosi 225%, a samo u drugom kvartalu 66,3%. Također, dionica i ove kompanije bilježi odlične rezultate i dominira tokijskom burzom. Samo je danas porasla za dodatnih 21% i dosegla rekordnih 1423 jena. Pariška blockchain grupa stekla je pak $68 milijuna vrijedan Bitcoin ili 624 komada, čime je njezina ukupna imovina porasla na 1471 BTC. Blockchain grupa smatra se prvom europskom Bitcoin trezorskom tvrtkom. No oni najveći još se čekaju, ali i oni će stići, iako kod njih još uvijek vlada oprez. I to prilično snažan. Vidljivo je to iz glasanja Metinih dioničara koji su sa ogromnih 95% odbili inkorporiranje BTC-a u riznicu kompanije. Time se Facebookova matična tvrtka pridružila Amazonu i Microsoftu, koji su također odlučili preskočiti vlak, barem za sada. I to je sasvim razumljivo, jer Bitcoinova volatilnost i dalje izaziva oprez kod riziku manje sklonih dioničara, što oni koji ulažu u blue chipove svakako jesu. No samo je pitanje vremena kada će i ovi tehnološki divovi odlučiti barem jedan mali dio svojih novčanih rezervi alocirati u kripto. A Bitcoin ETF-ovi zabilježili su pak usred tržišnih turbulencija sada 3 dana negativnih novčanih tokova. No unatoč tome, priljevi su u prošlom mjesecu iznosili gotovo $6 milijardi, što je skoro pa duplo više no mjesec dana ranije. Altovi se danas drže odlično, predvođeni Etherom koji je u 24 sata rastao 5% na nešto iznad $2600, po koliko mijenja ruke u trenu snimanja ove emisije. Ethereum tako, unatoč lošoj izvedbi u 2024. i u početku ove godine, sada nastavlja privlačiti institucionalni interes. Kao što je vidljivo iz podataka Farsida, njegovi ETF-ovi, za razliku od Bitcoinovih, u plusu su 11 dana zaredom. Sukladno tom interesu i akumulaciji kitova i institucija, stanje Ethera na burzama palo je na najniže razine u 7 godina. A to bi moglo sugerirati cjenovni proboj, jer ulagači povlače coine s burzi, ne žele prodavati, vjerojatno u očekivanju snažnog rasta. Treba reći kako je SharpLink Gaming priopćio kako je zatvorio financiranje od $425 milijuna kroz plasman dionica, a koje će koristiti za kupnju Ethera za rezerve kompanije. I to je tek početak. Naime, SharpLink želi postati Ethereumov strategy. Dakle, Ethereum se doista probudio i Ethereumovi ulagači konačno bi mogli dočekati svoje. XRP je pak u dnevnom plusu 3,4% s cijenom od $2,22, a BNB je rastao 2% i trenutno drži cijenu od $665. Solana je u zelenom za 4,7% s cijenom od $160, Doge na 19,5 centi, a TRX na 27. Ljestvicu 10 najvećih zatvara Cardanoova ADA, koja je rasla 3% na 70 centi. Što se najvećih dnevnih dobitnika u top 100 tiče, dvoznamenkaste dobitke bilježe Maker, VIF, Hyperliquid i Ethena, dok je peti najbolji FET. Gubitnika i nema puno. To su tek Flare, BitTensor, XDC Network, Monero, Kronos i KuCoinov utility token. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!